Ja vas sve prije svega pozdravio i zahvalio vam se još jednom što ste došli na današnju konferenciju pred domaću utakmicu sa protiv Boška. Sa nama su danas šef stručnog štaba Zlatan Maljić i igrač naš Aziz Hadžanović. Prvi će vam se obratiti šef Maljić koji će reći nešto više o svojim očekivanjima pred utakmicu, stanju o igračkom kadru. Eto, možete početi. Ja. Pa prije svega da vas pozdravim sve što ste koji ste prisutni ovdje i da se radujem ovom susretu ponovo, znači ponovo je utakmica kako se zove na Tušnju, čim vas vidim odmah je znači domaća. Tako da kako se zove naravno to je dosta dobro i pozitivno. Imamo iza nas ovako relativno fin period gdje smo osvojili malo i bodove, uspjeli smo i da odigramo jednu kup utakmicu u kojoj smo naravno došli do prolaza u tom kupu, kako se ostvarili smo, imali smo u toj utakmici tri cilja, to su znači jedna je da se prvi i najosnovniji da se prođe dalje u tom kupu, drugi je da se osposobi kako se zove kadar koji je imao malo manju minutažu, da se i oni podignu na taj takmičarski nivo i treći da koliko toliko sačuvamo svježinu u ekipi kako se zove jer smo odmorili jedan dobar dio tima za Goška. Što se tiče utakmice koja nam je najpreća, to je znači ova prva nadolazeća, znači nama je uvijek prva nadolazeća najpreća. Kao znači pristup je kao i do sada, znači nema nikakve razlike između tih utakmica. Poznajemo vrlo dobro recimo način igre Goška i znamo da su oni malo više defanzivniji, znamo da su kako se zove jako opasni sti tranzicija. Međutim, kako se zove mi znamo naš način igre i kako ćemo to da rješavamo sa tim ispravnim zalaganjem i sa tom takozvanom našom timskom funkcijom, mislim da možemo da ostvarimo ponovo tri boda koja su nam izuzetno važna u ovom ciklusu srijeda, subota koji imamo u naredne dvije sedmice. To. Što se mene tiče? Poslije ćemo pitanje, evo sad će se obratiti Aziz Hadžanović koji će reći nešto više o svojim očekivanjima pred ovu utakmicu. Prije svega želio vas sve pozdraviti ovdje prisutne. Sutra je utakmica, znači opet kući igramo, što znači da idemo opet da pobjedimo i da se radujemo tu pred našim navijačima. Kao što šef uvijek kaže, svaku utakmicu idemo na pobjedu, pa tako i ovu. Goš Gabela jeste tvrd protivnik, oni uvijek igraju malo defanzivnije, ali to nas ne treba da tiče, mi imamo svoju igru, znamo šta nam je cilj i nadam se da ćemo u tome uspjeti. Svi ćemo dati opet sve 100% od sebe, kao i svaku utakmicu, tako da mislim da ne bi trebalo biti problema. Pitanje? Šef, rekli ste da ste proti mladosti pružili šansu nekim igračima. Proti mladosti? Metelege, okej. Okay. Ja, razumio sam, okej. Okay. Ne, samo da znam o čemu se radi. U kup? Da. Kako ste zadovoljni što ste? Pa da vam kažem, mi smo u kupu izašli sa ekipom za koju smo bili 100% sigurni da mora da prođe kvalitetom i mi u sve jednu utakmicu izlazimo sa za taj dan najboljim sastavom. Mi smo u stručnom štabu procijenili da je taj sastav koji je izašao protiv Metalegea u stvari najbolji sastav za taj dan. Htjeli smo da idemo sa malo igračima koji su malo više željniji fudbala, jer vi vrlo dobro znate da smo imali jedan paklen ciklus gdje smo koristili 12-13 igrača, recimo u našem takozvanom paklenom načinu igre vi vrlo dobro znate da se Sloboda jako puno troši u svojim utakmicama, tako da procijenili smo da ova ekipa koja je išla u Jajce, da je za taj dan bila najbolja ekipa Slobode i tako smo i nastupili u toj utakmici. Odigrali su, kako se zove, tu je bila jedna kombinacija igrača koji su sa jako velikim iskustvom iz Premier Liga, je bilo igrača koji su dobili, da kažem, malo neku, da kažem, šansu u vidu minutaže, recimo gdje su mogli da započnu, a neki, kako se zove, da uđu kao rezervisti to. Zadovoljni smo, naravno, prije svega zato što smo prošli. Mislim da smo ostvarili, recimo, malo neki novi preduslov za naredne utakmice takmičarske, da imamo možda još tu iz toga izvući još jednog ili dva igrača, osim ovih za koje smo do sada, recimo, imali na klupi i u timu. Znači sigurno imamo još jednog, dva igrača sa kojim možemo recimo da ulazimo već u takmičarski dio. Povećali smo taj grad, tako da sam jako zadovoljan sa te strane. Za sada što imamo
Znamo samo za Mešu Alispahića što je ima ta tri žuta kartona i on neće biti dostupan na utakmicu. Imamo nekih malih indikacija da možemo da imamo problem sa virozom, još uvijek nismo sigurni kako i u kojem omjeru, ali imamo nekoliko igrača koji su, kako se zove, malo virozni, kako i u kojoj mjeri, još uvijek vam ne znam ništa reći do popodnevne. Jedan od njih je i Hadžanović koji je možda malo i upitan za utakmicu zbog te viroze koju je sinoć zadobio. Još pitanje. Dali ste priliku, naravno, Jajić, kad već spominjemo i dosta mladih igračima i ostalo, pa kako su oni zadovoljili neke vaše kriterije, neke vaše poglede na futbol, da li će u budućnosti dobiti neku priliku? Kao što sam rekao, mi u Slobodi imamo 26 igrača koji su, kako se zove, igrači u polju i četiri golmana ili tri golmana, kako se zove, plus jedan mali koji nam se priključuje iz omladinskog pogona, znači to su naši startni igrači. Sigurno da su, recimo, kako se zove, pojedini igrači dali nam nekakvu bolju sliku na koga možemo malo više računati nego što smo imali. Jer da vam kažem nešto, moj i Slobodin je u stvari hendikep bio da mi nismo imali tih utakmica, nismo imali priliku da igramo te vrste utakmica zbog našeg intenzivnog takmičarskog dijela i prvenstva Premijer lige, da se vide ti pojedinci koji su, kako se zove, da kažem, bili malo, da kažem, sakriveni. Tako da utakmica protiv Odžaka, utakmica protiv Osijeka i utakmica protiv Metelgea je naravno iskristalisala malo i da imamo neku jasniju sliku s čime raspolažemo. Hvala lijepo.